pozdrav i dobrodošli u još jednu epizodu Ground War. U današnjem videu govorimo o nabavci radara Ground Master Game 400 i Game 200 za vojsku Srbije. Pozivam vas stoga da ostanete do kraja videa kako bi kasno u komentarima rekli svoje mišljenje. Sustav zračnog motrenja i navođenja vojske Srbije, takozvani VOIN, do sada se oslanja na nekoliko američkih osmatračkih radara ANTP-70. Tri ova radara nasljeđena su iz bivše Jugoslavije, a dva su nabavljena iz Slovenije 2015. godine. Osim ovih radara, koriste se i britanski radarski sustavi S-6. Prvi Talesov radar za vojsku Srbije stigao je u Srbiju u prosincu 2023. godine. Srbija je od francuske tvrtke Thales naručila ukupno 22 osmatračka radara. Ministarstvo obrane tada je potvrdilo da je Srbija prvi inozemni kupac na dograđene verzije GM-400 Alpha, odnosno GM-403 Alpha. Verzija Alpha bit će prvi AS radar koji će biti stavljen u operativnu uporabu vojske Srbije. Do prve isporuke krajem prošle godine, prije nje prvi AS radar u Srbiji bio je Ground Master GS-40, integriran na novom konceptu hibridno-topničkog sustava protuzračne obrane HARPAS, koji je još u fazi izrade. U nastavku videa pogledajmo pobliže tehničke karakteristike radara GM-400 i GM-200. Lako razmjestivi Ground Master taktički radari postali su ključna prednost za otkrivanje prijetnji na velikim udaljenostima i na malim visinama. Od prve isporuke kupcu 2010. godine neprestano su se prilagođavali i razvijali sukladno prijetnjama, a i posebno bespilotnim letjelicama na malim visinama. Digitalna arhitektura omogućuje fleksibilnost i inovacije i nove izazove, osobito radi ublažavanja utjecaja vjetroturbina. Ova karakteristika učinila je ove radare jednim od najboljih u svojoj kategoriji, s rekordima prodaje od na primjer 24 Ground Master radara samo u 2020. godini. Svojom mogućnošću brzog razmještaja inačice dugog i srednjeg dometa stanu u kompaktne kontejnere s ugrađenim sustavima za utovar. Postoje stacionarne inačice za one kupce koji planiraju trajnu infrastrukturu u svrhu nadzora zračnog prostora. Ground Master 400 je mobilni radarski sustav koji je razvio Thales, a predstavio tržištu zajednički konzorcij Thales Raytheon Systems. Ovaj konzorcij nudi različite radare za obranu pojedine zemlje u smislu taktičke protuzračne obrane. Ground Master 400 je 3D AS radar velikog dometa koji nudi detekciju od vrlo velikih do vrlo malih visina. Radar ima domet u promatračkom modu od 470 km s visinom otkrivanja ciljeva na udaljenosti od 30 km. Prati širok raspon ciljeva od taktičkih zrakoplova s visokim manevarskim sposobnostima koji lete na manjim visinama, do nekonvencionalnih letjelica poput bespilotnih letjelica ili krstarećih projektila. Ove radare trenutno koristi više zemalja svijeta osim nekoliko članica NATO-a i EU, među kojima se od zemalja u okruženju nalazi Slovenija i sada Srbija. Osim inačice GM-400 postoji inačica GM-406, koji ima dvostruko jači odašiljač od inačice GM-403, to mu daje 20% veći domet. Inačica GM-406 prvenstveno je razvijena za opremanje stacionarnih pozicija, dok GM-403 služi kao mobilni. GM-400 u transportnoj konfiguraciji ima gabarite transportnog kontejnera, a teži manje od 10 tona. Radi lakšeg održavanja mogu se daljinski nadzirati pomoću standardnog protokola potpomognutog cyber rješenjima. Uključuje značajku elektroničkih protumjera u svrhu obrane u okruženju pogođenim sustavom za elektroničko ratovanje, uz mogućnost upotrebe mamaca. Brzina pozicioniranja ovog radara nalazi se u okvirima od 1 sata. Nakon pozicioniranja radar se može povezati sa ostalim sustavima protuzračne obrane kako bi bio dio umreženog sustava i s njime se može upravljati s udaljene lokacije. Može se povezati s različitim sekundarnim radarima koji pružaju mogućnost kontrole zračnog prostora i mogućnost otkrivanja i praćenja taktičkih balističkih projektila. Kontejner radara se može integrirati na podvozje kamiona ili prikolice u konfiguracijama 6x6 ili 8x8. S obzirom na svoje gabarite, može se transportirati i vojnim transportnim zrakoplovima C-130 ili helikopterom. Inačica Ground Master GM-200 istovremeno otkriva i prati ciljeve na manjim i većim nadmorskim visinama u svim vrstama okruženja. Maksimalni domet ovog radara u promatračkom modu je 250 km, u borbenom 100 km, dok visina otkrivanja ciljeva iznosi 24 do 25 km. Temeljen na uspješnoj dokazanoj arhitekturi radara GM-400 Alpha, pruža koordinaciju u sklopu sustava protuzračne obrane vrlo malog dometa do sustava protuzračne obrane kratkog dometa. Ground Master 200 brže pronalazi ciljeve i duže ih drži pod nadzorom.
čime se maksimalno povećava vrijeme praćenja cilja. Ovo snagama na bojištu daje vremena za procjenu prijetnji i poduzimanje odgovarajućih mjera. Budući da u potpunosti iskorištava mogućnosti Thalesove digitalne tehnologije, također uspijeva uhvatiti manje i sporije ciljeve. Karakterizira se kao autonomno rješenje, a dizajniran je da smjesti radar, antenski stup, generator napajanja i operativnu kabinu za smještaj dvaju operatera u ISO zaštitnu kabinu. Ima ugrađenu jedinicu za napajanje koja održava 24-satni autonomni rad, a isporučuje se u mobilnoj i stacionarnoj inačici. Vrijeme spremnosti za rad iznosi 15, a za napuštanje položaja 10 minuta, te posjeduje opremu za borbu protiv elektroničkog ometanja. GM200 postoji i u poboljšanim inačicama, odnosno GM200MM/A i GM200MM/C, a oba su u 4D ASA konfiguraciji. GM200MM/A ima maksimalni domet u promatračkom modu od 350 km, dok visina otkrivanja ciljeva iznosi 30 km, a otkriva dronove brzine od 10 m u sekundi na više. GM200MM/C razvijen je u suradnji sa Oružanim snagama Nizozemske, a radi se o softverskom definiranom radaru koji automatski detektira i prati projektile, topništvo i minobacače, zrakoplove te klasificira dronove. Maksimalni domet ovog radara u promatračkom modu iznosi 400 km. Može raditi potpuno autonomno ili daljinski. Daleko od prvih linija bojišnice, ponovno oživljavanje geostrateških sukoba između velikih svjetskih sila značajno je povećalo potražnju za rješenjima za zaštitu zračnog prostora. Uz hipersonične projektile i takozvane Theater Ballistic Missiles, bespilotne letjelice također predstavljaju prijetnju suverenitetu zračnog prostora. Moderne bespilotne letjelice mogu prkositi otkrivanju tradicionalnim radarskim sustavima, a protivnici mogu iskoristiti male brzine i sposobnost koordiniranog napada ovih letjelica kako bi zasjetili zračni prostor u sukobu. Što se tiče radara u Oružanim snagama RH, Hrvatska raspolaže radarima FP-117 američke proizvodnje, koji koristi bojna ZMIN, a imaju civilnu vojnu namjenu. Zadaća radarskih postaja s ovim radarima je neprekidno radarsko motrenje zračnog prostora u dometu radara koji iznosi oko 450 km. U tijeku je provedba modernizacije ovih radara, te dovođenje radara na razinu blok 3, čime će isti imati veću osjetljivost i detektirat će manje ciljeve na većim udaljenostima. Kroz modernizaciju dobiti će i sposobnost prepoznavanja lažiranja podataka u snimanom objektu, a uključivat će i sekundarni radar koji će imati sposobnost prepoznavanja prijatelj-neprijatelj u režimu MOD 5. Osim ovih radara, svakako bi bilo potrebno nabaviti radare koji nisu stacionarni, bez obzira na očekivane karakteristike radara FP-117. Mobilnost kao jedna od osnovnih karakteristika spomenutih Thalesovih radara otvara mogućnost taktičkog pozicioniranja na željenom prostoru u svrhu njegove zaštite. U komentarima napišite svoje mišljenje na ovu, prijedloge za nove teme vidimo se u nekim od sljedećih videa. Ako još niste, pogledajte i moja ostala videa. Hvala vam na gledanju.